primjeri privlače. Večeras nećemo ići do posljednjeg zbora, pogađati stihove, nećemo plesati ni pjevati sa zvijezdama. Što ćemo onda raditi? Najbolje da vam to kažu vaši večerašnji domaćini. Dame i gospodo, jednim velikim pljeskom pozdravite Ivu i Filipa. Cijenjeni gledatelji, dobro večer. Dobro večer. Dobrodošli u još jednu emisiju serijala Primjeri privlače, tijekom kojeg vam predstavljamo Velikane duha. Da, a ko da znaš kaj su velikani duha? Če samo. Ja ću vam reći kaj su velikani duha. Velikani duha, to su... to su ljudi koji su veliki duhom, jednostavno. A jedan takav je eto i naš večerašnji gost. Dame i gospodo, molim vas da pozdravite na stage-u svetog, blaženog Alojza Stepinca. Kardinali, velika nam je čast ugostiti vas u našoj večerašnjoj emisiji. Recite, kako se osjećate pred TV kamerama? Sigurno su to malo neobične okolnosti za vas. Da. Hvala na pitanju. Uistinu se dobro osjećam. Ima već, ako se ne varam, 70 godina kako nisam bio na ovoj župi. I vidim, lijepo se okreće. Župnici su dobro odradili svoj posao. Kako ste vi? Ja, dobro sam, kako ste vi? Ja sam dobro, hvala na pitanju, Filipe. No, večeras ste vi, kardinale, glavna zvijezda večeri, pa stoga sam sigurna da naše gledatelje, publiku u studiju, a i mene, zanima kako je to biti blaženikom. Pa, na to pitanje nije lako odgovoriti. Moram priznati da sam se blaženim osjećao još od kada sam kao malo dijete primio svete krštenje. To se blaženstvo i dalje očitovalo u mome životu kroz primanje svetih sakramenata, a naročito u svete Euharistije. Upravo bih važno svete Euharistije htio da se posvijeste naši večerašnji gledatelji, a osobito moji dragi kristijanci. A kardinale, kakva je situacija gore? Kako ste vi, na kladionici, s tim da bi mogli postati svet? Pa konkurencija je velika, a hrvatskih navijača moram priznati malo. No naravno nije na meni da odgovorim na to pitanje. Ono što bih možda napomenuo je da trebamo razlikovati svece ili svete ljude od službeno proglašenih svetaca. Naime, mi Hrvati u svojim redovima imamo 3 službeno proglašene svece. To su svi znamo, sveti Nikola Pavelić, sveti Marko Križevčanin te sveti Leopold Bogdanović. No, puno je više onih ljudi koji su svojim životom svjedočili svoju vjeru, a da nisu službeno proglašeni sveci. Siguran sam i da večeras u ovoj publici ima netko koji je na pravu svetosti. Ajde, sad mi laskate kardinale, nemojte, ne. Usredotočimo se sada na pravi razlog radi kojeg smo vas i pozvali u večerašnju emisiju, dakle na vaš pastoralni rad. Radi se o 14 župa koji ste osnovali do 1942. godine u gradu Zagrebu. Osnovali ste župe u siromašnim predgrađima kako se kasnije grad širio, dakle vaš doprinos je vrlo velik. Da, Bogu hvala. Grad Zagreb se u prvoj polovici 20. stoljeća brzo širio, kako prostorno, tako i brojem ljudi. Stoga sam smatrao da je potrebno osnovati nove župe
izvan strogog centra grada kako bi se vjernici mogli okupljati ispred oltara. Recite, crkve koje ste tada dali izgraditi, jednostavne su i skromne. Koji je razlog toga? Pa prvi i glavni razlog je siromaštvo radničkih četvrti, koje se tada usred rata i povećavalo. Stoga sam smatrao da je potrebnije uložiti u Caritas koji je tada bio u osnivanju. A drugi razlog je bio taj da sam vjernicima htio pokazati da crkve mogu biti i jednostavne i skromne. Eto, u nastavku ćemo upoznati svih 14 župa, stoga ostanite s nama. A sada predahnemo uz malo glazbe. Nakon glazbenog predaha vraćamo se u emisiju Primjeri privlače. Za one koji su se tek sad priključili, naš je večerašnji gost, blaženi Alojzij Stepinac. Recite nam, kardinale, 1935. godine počeli ste osnivati nove župe u gradu Zagrebu. Na koji ste način birali zaštitnike tih župa i zašto ste izabrali baš njih? Dobro pitanje. Postojala su dva načina. Prvi način je bio taj da, ako smo već imali lokalnu crkvu koja imala sveca zaštitnika, onda bi jednostavno tog sveca odabrao i za zaštitnika novonastale župe. Drugi način je bio taj da sam vjernicima odabirao sveca htio dati jedan određeni kršćanski uzor. Dobro, kao što smo već spomenuli, radi se o 14 zagrebačkih župa. A tko su zaštitnici? Prije svega imamo dvije župe koje su posvećene Isusu Kristu. To su župa Krista Kralja te župa Presveta Srca Isusa. I što ste time htjeli istaknuti? Pa župom Krista Kralja htio sam istaknuti da u ono vrijeme raznih diktatura zemaljske vlasti dolaze i prolaze. Kada mi imamo jednog gospodara, a to je Isus Krist. Što se župe Presveta Srca Isusova tiče, htio sam istaknuti jednu potrebu za poniznošću. Kao što molimo u zlatnoj krunici. Isus je blaga i ponizna srca. Ja da sam ono zato učini srca naše po srcu svome. Nego postoji i još jedna župa posvećena Isusu Kristu, za ne? Pa zapravo sve su župe posvećene Isusu Kristu, no vi možda mislite na župu Svete Nazaretske obitelji? Da, može da, ok. Može. Naime, obitelj je bila nešto što mi je bilo jako važno u mojem pastoralnom djelovanju. Stoga sam odabrao baš Svetu Nazaretsku obitelj da posluži kao uzor obiteljima koje su se tada nalazile u stvarno teškoj situaciji. A recite nam, postoji posebna župa posvećena Svetom Josipu? Naravno. To je župa Svetog Josipa na Prešnici.
To je tada naime bila četvrt sa maršeradima. Stoga sam smatrao prikladnim da odaberem evo baš Svetog Josipa za zaštitnika, budući da je on sam teškim radom održavao svetu obitelj. A župe posvećene Blaženoj Djevici Mariji? Blaženoj Djevici Mariji sam posvetio dvije župe. To su župa Gospa Lurske i župa Marija Pomoćnica. Evo, cijenjeni gledatelji, ispričavamo se, ali nisu mogli dobiti ni Isusa, ni Mariju, ni Josipa za večeras. Bili su, eto, prezaposleni. Evo, do sada smo upoznali 614 zagrebačkih župa. U nastavku emisije upoznajemo preostalih 8 i njihove zaštitnike, koji će ujedno biti i naši gosti. Stoga ostanite i dalje s nama. Krasnih riječi je bio. Hakuna Matata nije puki hir. Šupe se nigde, sve neće biti. Filozofija. Za obavijest o indikacijama mjerama opreza i nospojama Dobrodošli nazad. I dalje pratite emisiju Primjeri i Privlače u kojoj je naš večerašnji gost Blaženi Alojzije Stepinac. Zapravo razgovaramo o 14 župa koje je kardinal dao osnovati u gradu Zagrebu. I to između 1935. i 1942. godine. Do sada smo upoznali 6 župa, dakle preostalo nam je njih još 8. Naš sljedeći gost je Dalmatinac. Temperamentan, ali i inteligentan, jer ipak čovjek je preveo Bibliju na latinski jezik. Ne. Evo, cijeni gledatelji, pozdravimo Svetog Jeronima. Eto, dobrodošli u našu emisiju i dobrodošli u Zagreb. Ja vidi ti čuda, Dalmatinac u Zagrebu. Nego čujem da je zapadilo dole u Dalmaciji, koliko je? -10 ovo najnovije, jel da? Šta je? Ti si neki burger provokator, a? Zna sam ja, svi ste vi isti. No, dobro je, ne damo se mi. Recite nam, Sveti Jeronime, za Dalmatinci se inače kaže da su onako vatrene naravi. Pa vrijedi li to i za vas? Pa vrijedi. To je bila moja najveća muka i grijeh što sam Dalmatinac, jer ja sam jako puno molio Boga da mi oprosti što sam Dalmatinac, jer zbog te svoje vatrene naravi sam se cijeli svoj život dovodio u neke probleme, svađice i tako. Da, ali ipak postali ste svetac. Jer živi dokaz da Dalmatinci mogu biti sveti. Da, inače... Ali inače vi posljedno nisi još jednu Dalmatinca, Tavelića. Pa zna Tanja nekako mirnije naravi. Recite nam nešto više o svome životu. Šta da ti kažem?
rođen sam u vrijeme kad je kršćanstvo već dobilo slobodu, a bio sam rimski đak, onako visok, crn, zgodan. Puno sam proučavao Bibliju i nekako sam se zanio tim monaškim životom i završio u pustinjacima. A kad sam došao na iskon, tamo izbile neke teološke svađice, polemike, a ja kaki sam sa svima posvađao. I vratio sam se u Rim. A tamo me zabile moj prika Papa Damas i rekao mi, slušaj sinko, ima da prevedeš Bibliju na latinski, nemoj da se falija. I ja nisam. I kako ste... Alo, lipo to nisam završio. Kad sam preveo Bibliju, nisam više mogao mirovati. Pa sam podučavao neke starije pobožne žene o vjeri, pa su okolo ljudi počeli pričati. A Gospe, vi njega sa ženama. A ča on ima s njima pričati? Onda sam se opet ja sa svima posvadio i došao sam u Betlem. I tamo sam umrao. Od maslinima, naravno. Samo to, čao, sad, kaj? Pa si uzoriti kardinale, potako, da iz jednog ovako burnog života postavite Svetim Jeronima za zaštitnika jedne zagrebačke grupe. Iskreno cijelim život. No, napomenuo bih dvije stvari. Prva je njegova velika ljubav prema Svetom Pismu, a druga je, kao što ste vidjeli, taj jedan poseban žar kojim je naš svetac branio našu vjeru. Osim toga, Sveti Jeronim je Dalmatinac, pa ga i doživljavamo kao svoga. A meni je baza, če sam za župu dobija 3 puta Dinamovo stadiona. A moji nisu mogli vjerovati. Evo, naš sljedeći gost je još jedan svetac koji baš poput Svetog Jeronima ima veze i sa Svetim Pismom i sa Svetom Zemljom. Srdačno pozdravimo Svetog Pavla Apostola. Pa se onda obratio Sveti Pavao, snažna duha, gladnima je dao kruha. Dobro večer. Dobro večer. Prije svega, htio bih naglasiti da meni Jeronim ne veže samo Sveto pismo Sveta Zemlja, nego i to što smo zajedno služili u Dalmaciji. Ovo kruže, a ja napred onako prolazim. Kaj opet ta Dalmacija? Dobro, evo, cijeli gledatelji, mislim da Svetog Pavla zaista ne trebamo posebno predstavljati, jer sigurno nam je dobro poznat njegov taj buran život. Nego eto, spomenuli ste da ste putovali kroz Dalmaciju. Zapravo, cijeli vaš život se sastoje u putovanju. Ne baš cijeli život. Život kako sam susreo Isusa pred Damaskom. Te tada sam ja u dogovoru sa apostolima krenuo propovijedati radosnu vijest toga. I onda je to zahtjevalo biti puno putovanja. Ali niste samo putovali, kao što je poslanica. Znamo, čak ste zajednicama koje ste osnovali i pisali. Pa to iskustvo, taj doživljaj, to sam htio podijeliti za svima i na 1000 načina. Tako i pišete tim zajednicama u kojima na kraju nisam bio tako fizički prisutan. Ali večeras mi je stvarno drago što mogu biti u društvu ove dvojice ljudi od kojih je jedan prevodio moje poslanice, a drugi je naglasio kako bi svaki kršćanin trebao čitati Bibliju, kako bi jačao svoj vjeru. Bih ja dodao samo posnijem da sam baš to imao na umu kada sam osnovao župu koji će baš evo Sveti Pavlo biti zaštitnik. Svi znamo da je Pavlo u početku bio žestoki progonitelj kršćana i rane crkve, no nakon što se vratio postao jedan od najvećih svjedoka Kristove evanđelja. Im sam htio istaknuti da ako imamo neku osobu, koliko god ona grešna bila, da ju nikada ne smijemo isključiti iz naših zajednica, iz naše molitve. Da, pa evo, Sveti Pavlo, zasigurno je najveći misionar, ali ne i jedini među zaštitnicima zagrebačkih župa.
U nastavku ćemo poznati još, stoga ostanite s nama, a sada slijedi najbolji glazbeni miks. Tišina okrila je ritam srca. Evo, dobrodošli natrag u emisiju Primjer i privlačan. Evo, sigurna sam da ovoliko svetaca na jednom mjestu još zasigurno nikada nigdje niste vidjeli. Evo, naš sljedeći gost je, pogledajte, još jedan svetac. On je misionar, svjetski putnik, a poznavao je čak i Ignacija Lojonskog. Koga? Ignacija. Dobro. Dame i gospodo, pozdravimo svetog Franju Savjskog. Ignacije bio dobar, Kinuša to ti reći, ali nikako do tamo stići. Evo, dobro večer. Sveti Franjo, recite nam nešto o sebi. Vas zovu i najveći misionare nakon ovog sad prije Svetog Pavla, jel? Točno, zato je ugodno danas biti u njegove društvu. Ali u društvu Svetog Jeronima, čiji životni put i meni bio poticaj. Nažalost, nisam dao ime, ali sam dijete Srebrnine. Rođen sam u Španjolskoj, te kao mladić odlazim u Pariz gdje završavam studij. Dobro ste vi rekli na početku. Poznavao sam ja Ignacija Lojonskog. On me oduševio za misionarine, gdje sam krenuo po svijetu propovjedati evanđelje. To je jel? Di? Prešao sam cijelu Aziju, od Indije do Japana.
te sam odlučio otići u kinu. Dok sam čekao na dopuštenje za ulazak u kinu, kako je bila jaka i okrutna zima, obolio sam od upale pluća i umro. No moja subraća Isusovci nastavili su propovijedati po zemljama po kojima sam ja već prošao i po kini koja je zauvijek ostala moja neostvarena čežnja. Evo, kardinala, je li točno da ste baš zbog te misijske djelatnosti Svetog Franje Savjetoga baš njega postavili za zaštitnika jedne od zagrebačkih župa? Točno. Htio sam podsjetiti vjernike na Isusovu zapovjed, da idemo po cijelome svijetu i navištamo evanđelje. Mislim da su za to najbolji primjer, evo, Sveti Franek Saverski, Sveti Pavlo, i na svoj način Sveta Terezija od maloga Isusa. Da, onda ćemo se pridružiti za koji treba tako postaviti. No, još bi nešto napomenuo. Naime, Sveti Franek Saverski je na svojim putovanjima nosio knjige našeg Marka Malovića. Mislim da bi nas to trebalo potaknuti da budemo ponosni na našu povijest i na naš doprinos svjetskoj kulturi. Da, uistinu treba biti doprinos Hrvata čitavom svijetu. Evo, cijeni gledatelji, želio bih sada najaviti sljedeću gošću, zapravo već najavljenu mladu damu, Svetu Tereziju od malog Isusa. Uzobila, aleluja usmjerila, molitva je mnoge znala, dušu svoju njemu dala. Dobrodošli. Evo na početku Svetu Tereziju. Evo, jedna stvar meni nikak nije jasna, možda sam to malo javio. Nego, kardinal se najavio kao misionarku, pa vi se cijeli svoj život biste maknuli samostalno. Kako to? Znate šta, ja sam oduvijek željela biti misionarka, ali gledajte, moj životni poziv je bio boraviti u samostalnom karmeličanki. No sve sam svoje molitve i žrtve namjenjivala za uspjeh misija. To je bio skromni doprinos moje duše. Recite nam nešto više o svome životu. Rođena sam 1883. godine kao 9. dijete u obitelji. Pa znam da si vi tu gužbu, delitero. Moja majka i otac su također proglašeni svetima. Nažalost, moja majka je umrla kada sam imala 4 godine i od tada mi je kao druga majka bila moja najstarija sestra Paulina. To je zasigurno jako utjecalo na vaš život. Pa kada se moja sestra Paulina opredijelila za samostan, ja sam mi se također pridružila da molitvom i poslom spašavamo duše. Ona me također nagovorila da napišem knjigu o svome duhovnom iskustvu koje su moje sestre karmeličanke kasnije objavile i nazvale povijest jedne duše. I Bogu sam zahvalna što me sestra na to nagovorila, jer je ta knjiga mnogima pomogla prihvaćanju vjere i življenju po toj vjeri. Pa Bogu hvala na sestri. Evo, blaženi Alojzije, koja vas je to ideja vodila kad ste upravo Svetu Tereziju od maloga Isusa postavili za zaštitnicu jedne od zagrebačkih župa? Htio sam svakom vjerniku staviti na srce misijsko djelovanje crkve, te na primjeru Svete Terezije pokazati snagu i moć osobne ustrajne molitve. Nego slažem se s vama, njezina ustrajna molitva stvarno bi trebala biti primjer svima nama. A evo, idemo dalje. Prije nego što upoznamo i 4 preostalih gostiju, predlažem da napravimo jedan mali predah. Ne
Dobrodošli nazad. Evo, cijeni gledatelji, polako se približavamo i kraju naše večerašnje visoke. Polako. Za one koji su se tek sad možda uključili, naš večerašnji gost je Blaženi Alojzije Stepinac. Razgovaramo o 14 župa koje je kardinal osnovao u Zagrebu. S nama su mnogi sveti. Sveti Franjo Savecki, sveti Pavao Apostol, sveta Terezija od Maloga Isusa i sveti Jeronim. Preostaje nam upoznati još 4 gostiju, stoga pozivam našeg sljedećeg gosta, svetog arkanđela Mihajla, da nam se pridruži ovdje na pozornici. Cijelog svijeta pratitelje, molitva Bogu daje, da nam radost uvijek traje. Dobro večer, dobrodošli u našu emisiju, ovo je skup Anđela i ljudi. Evo, dobro večer. Drago mi je što ste me pozvali večeras. Prenosim vam pozdrav moga zbora Anđela. Ja vam nisam jedan od onih koji puno pričaju kao žene. Ja radim djelo. I ispričavam se ženama ako su se osjetile prozorno, nije mi bila namjera. No dobro, eto, oprošteno vam je. A kad je već tako, priupitat ćemo kardinala, ali baš to što arkanđel Mihajl radije djeluje nego govori, glavni razlog radi kojeg ste ga postavili za zaštitnika jedne od zagrebačkih župa. Ma i bez toga ima dovoljno razloga. No, glavni razlog se zapravo krije u značenju njegova imena. Naime, ime Mihael dolazi od hebrejskih riječi Mikael, što znači tko je kao Bog. Time sam htio pokazati da nam nitko nikada u našem životu ne smije zamijeniti ulogu Boga. Osim toga, arkanđel Mikael je u Bibliji prikazan kao borac, pratitelj, molitelj, a budući da nam se sada približavala ratna opasnost, to nam je itekako vrlo potrebno. Pa evo kad već spominjemo ratna vremena, baš ste uoči njih pred oči svojih vjernika stavili i našu sljedeću gošću. Cijenjeni gledatelji, srdačno pozdravimo svetu Barbaru. Barbara je uzor veći, život svoje ona dala, Krista prvog odabrala. Dobro večer. Pa na početku, Sveta Barbaro, znam da se žene za njene godine ne pita, neko ni za kila, ali evo jedna stvar, ne mogu ju prešutiti. Vi ste uz Svetog Pavla najstarija večeras. Da, vidite vi to, toliko sam stara da se malo toga sačuvalo u mome životu. A pa onda eto, sad je prava prilika da nam se predstavite i to u mladeničkom dobu. Pa, da vam iskreno kažem, nema se puno za reći. Rođena sam u maloj Aziji i cijeli svoj život sam proživjela u rodnome gradu. Tata mi je bio bogati trgovac, imala sam sve što poželim. Dobro, nisam imala Face i iPhone kao današnja mladost, ali Bože moj, tako su vremena bila. Kad sam čula za kršćane, bili su mi toliko zanimljivi i htjela sam ih bolje upoznati, ali moj tata kaže ne, neću zlato tatino, a mislim si ja, aha. Htjela sam se krstiti, ali moj otac držao pod ključem, pa sam iskoristila priliku kada ga nije bilo kući i krstila se. Kad se vratio s puta i čuo što sam napravila, dobio je živčani slom i totalno poludio. I onda me, pa bolje da vam dalje ne pričam. Ne, samo mi dajte mogu. Ma Gospodin Isus čudesno je pokazao svoju ljubav i zaliječio mi rane. To je mog oca još više naljutilo, pa me predao na sud. To je bilo u vrijeme progona kršćana, pa me sud kao kršćanku osudio na smrt. Otac me ubio vlastitim rukama. Zahvaljujem dragome Bogu što sam u par godina nakon moje smrti kršćanstvo dobila slobodu i svi koji su Krista vjerovali kako su to javno posvjedočili bez straha za svoj život. Evo, svaka vam čast. Kardinale, zašto baš Sveta Barbara? Pa, prije nam odgovorim na vaše pitanje, napomenuo bih da se crkva Svete Barbare nalazi u sklopu bolnice Rebeka. Sorry, moram ići raditi.
Šta je ovo bilo? Pa evo, to mi je Arkanđel Mihajl, to što sam rekao. No da se vratim na pitanje. Crkva Svete Barbare se nalazi u sklopu bolnice Renke. Na taj način su bolesnici mogli pronaći utjehu u svoje boli. A na primjeru Svete Barbare vidjeli smo potrebu nasljedovanja Isusa Krista. A, treba i da smrti. Evo, predlažem da sada napravimo jedan predak, da se slažete. Evo, Ben je spreman, pa poslušajmo. Dobrodošli. Eto tako mi stigli i naša dva posljednja večerašnja gosta, koja su također mučeničkom smrću posvjedočili svoju vjeru Isusa Krista. Evo, dame i gospodo, molim vas da srdačno pozdravite dvojicu hrvatskih svetaca, jer s nama su sveti Nikola Tavelić i sveti Marko Križevčanin. Hrvatsku blagoslovio, glavu on je izgubio, a Boga je proslavio. Marko naš je svetac bio, Svetog Petra posjetio, Ugarsku je ravno pošao, na trag kući nije došao. Evo, kardinale, s nama su dvojica od trojice službeno proglašenih hrvatskih svetaca, pa što reći? Pa u vrijeme osnivanja žurba oni su još uvijek bili blaženi. A Sveti Leopold je živio u Padovi na glasu svetosti. Dobro, kad se već hvalimo, mogli bismo sad reći da postoji u Zagrebu danas župa koji je vama posvećena traženi kardinala. Tako je, tako je. Odmah nakon što me Papa Ivan Pavao II proglasio blaženim, osnovana je župa koju sam ja predmetala zaštitu. Ono što mi je osobno drago je da je ta župa nastala od dijelova župe Krista Kralja te Svete Nazaretske obitelji. Na taj način je ponovno istaknuta moja povezanost sa Isusom i Svetom obitelji. Mislim da nije moglo bolje. Nije nikako. A Sveti Nikola Taveliću, evo vi ste prvi hrvatski službeno proglašeni svetac, pa iako sam sigurna da svi ovdje već podosta znaju o vama, predstavite nam se ipak ukratko. Dobar večer još jednom svima i dobrodošli u moju župu.
Siguran se svi vrlo dobro sjećaju nevjerojatno uzbudljivog prikaza mojeg nevjerojatno uzbudljivog života, koji su imali prilike prošle godine gledati, ali mi na odmet još jednom ukratko prepričati. Rođen sam u davnom 14. stoljeću u Šibeniku, u uglednoj plemićkoj obitelji, no kao mladić odlučio sam pristupiti franjevačkom redu. Tada sam sa svojom subraćom otišao u Bosnu evangelizirati zabludjeli krivovjerice. Tamo sam proveo 12 nevjerojatnih godina, a nakon toga smo moja subraća i ja odlučili otići u svetu zemlju, u Jeruzalem. Znate, Jeruzalem je... Nevjerojatno. Tamo smo navještali radosnu vijest evanđelja, ali nisu je baš dobro primili, tako da smo podnijeli mučeničku smrt. Samo malo, prosti što prekidam. Nešto je meni tu poznato, se tu neki kadija spominje, zar ne? Pamtim to kada je bilo danas, kada je jeruzalemski kadija 14. studenog 1391. osudio na smrt i dao sasjeći i spaliti. Sveti Marko, vi ste također mučeničkom smrću posvjedočili svoju vjeru u Krista. Kak je to bilo? Bolno, ha? Da, bolno. Još mi sada križ boli. Mučeničkom smrću izvan domovine. Rođen sam u Križevcima, a školu sam završio na Papovskom sveučilištu u Rimu. Čujte, nije da se hvalim, ali glas moje učenosti se brzo proširio zemljom, tako da su mi pozvali u Ugarsku za ravnatelja sjemeništa. U to vrijeme kalvinisti su uzeli previše maha, posebno u Košicama. Čuj Filipe, znaš li ti gdje su Košice? Košice? Da. Kako ne znam? Od nađi Kanjiže, onda tamo gore se ide, pa je to u Slovačku, tako? Da. Tamo sam išao pomagati dvojici Isusovaca, tješiti preostale katolike, evangelizirati zabludjele kalviniste. Ali posebno su bili obavljeni s nama trojica svećenika. Daj si zamisliti kaj su nam delali. Pa prijetili su nam, obećavali svašta. Samo kako bi prešli taj kalvinizam. Ali nas trojica smo bili spremni radije umrijeti, nego pregaziti poslušnost našega dragoga Bogeta. Bravo. Zbog toga, nakon višednevnog mučenja, pogubili su nas 7. rujna 1619. godine. Strašno. Evo, kardinale, na samom kraju večerašnje emisije, dvojica hrvatskih mučenika su nam se i sami predstavili. Pa vi ste ih uzoriti, gospodine kardinale, na poseban način željeli istaknuti, pa ste ih postavili za zaštitnike dviju zagrebačkih župana. Da, zamislite, evo, mi Hrvati smo jedan od najstarijih kršćanskih naroda Europe. I premda se time dičimo već evo 14 stoljeća. I premda su mnogi muškarci i žene životom posvjedočili svoju vjeru u Isusa i njegovu crkvu, mi imamo svega 3 službeno proglašena sveca. Mislim da premalo molimo i radimo na tome da oni dođu do časa oltara. Upravo zato sam u to vrijeme istaknuo ovo dvojicu važno. Baš zato da su dvojice bili mučenici. Pa evo, uzoriti gospodine kardinale, hvala vam na sudjelovanju u večerašnjoj emisiji, hvala vam na svakom odgovoru. Evo, meni i Filipu je bila izuzetna čast biti u vašem društvu. Je. Hvala vama što ste me pozvali. Bilo mi je čast sudjelovati u jednoj ovakvoj emisiji i što sam vam ponovno mogao predstaviti ove svete muškarce i žene koji su pored mene. Evo, čak se i Rimu. Eto, želim bih zahvaliti i ostalim gostima koji su bili sa nama večeras, evo ono što ste malo progovorili o sebi i eto nešto nas pritom i naučili. Cijenjeni gledatelji, želim bih sada zapravo najaviti novi nastavak emisije Primjeri Privlače i to za godinu dana na istom mjestu u isto vrijeme. I vjerujem da ćete vi biti ovdje. Pa znate kako se kaže? Vjera je tvoja spasa. Ne znam, ko to kaže? Pa Isus. A Isus, da. Primjeri
Ako ste se pitali ovih nekoliko večeri u posljednje vrijeme, što se to događa, kakva je to buka, ali su koji puta i zvučnike radi postaviti uključeni, pa se sve čulo, to je to. Hvala lijepa svima još jedanput, koji ste predivni, prekrasni i trud se isplatio, a sve na čast našeg slavenika, naše župe, Svetog Nikole Pavelića, mučenik, ali svima nama pokazuje vaš primjer da se vrijedi nečega u životu odreći kako bi u zajednici, za zajednicu, za sve nas nešto i postigli. Ja ću svima zahvaliti i poimence, osobito onima koji su najviše bili na bini, koji su glumili večeras, to su Iva Živković i Filip Izdarević, to je zvuk vremena. Zatim Boris Pogačić i Hrvoje Belić. Luka Lekić i Ante Lovrić. Magdalena Čorluka i Lovro Kovski. Veronika Bokšić, Ivan Zelić. Petarla Sokol. To vrijeme pozivim da dođe gore, kako će ih prozvati i da ih nagradimo makar jednim pljeskom. To su redatelji ovog predstave, teksta, Irena Štetić i Davor Krkuć. Ona koja se brinula za ovako lijepu odjeću je Martina Gelo. Zašto na bratiju se pominjala Monika Štetić. Svega bila Ana Pavlović. Zahvalit ću i Ivanu, našeg kapelana, doći i svi gore. Da će sve proći da nema kontrolu, onda ste se vada. Ivana je bio uvijek s vama. I pazio da svira dobro. Hvala lijepa i svima vama koji ste ovdje. A nakon bih pozvao onoga koji je to sve pripremio i napisao, čiji tekst su naši mladi uzeli, razrezali, prerezali, sašivali, rašivali, specijalne radili da bi ovo večeras ispalo. Pozvao bi autora teksta, gospodina Nikolu Kuzmičića, vjeroučitelja, koji ostaje svoje sila. Ja mislim da je Nikola prvi puta na ovim glasama, pa može reći nekoliko riječi i mislim da vam neće biti žao. Da sam znao da će govoriti, pripremio bi se. Za razliku od svih vas, ja sam malo drugačije gledao tekst, budući da znam original i znam ono što je ispalo. Pa vam mogu otkriti tajnu, da ovo što je ispalo je puno bolje i ljepše od originala i svakako.
već neki stari prekovani ispred crkve, a vidjeli su samo jednu reklamu koju su pustili za vrijeme predstave, majica koju su najavili je njihov znak za večeras, ali u buduće, barem do Božića, ponudit će vam, nije skupa, kaže kad pokrije troškove, nešto novčega će onda odložiti u svoje pastorova za ono što je njima potrebno. Još jedan put hvala svima, a sad je vam pozvao da ustanemo danas 18. studeni. I nakon se provlači sve ovih dana misao i sjećanje na one koji su nam omogućili da možemo ovako u miru i ljubavi i s Božjim blagoslovom radovati se, veseliti, pa ćemo izmoliti na molitvu za sve pokojne brane, za sve pokojne u Vukovaru, Škabrnji i svim mjestima za koje možda nismo čuli, a znajemo da je tamo bilo puno žrtva. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanje daj nam danas, i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vjekova. Pokoj vječni, dare im Gospodin. I svjetlost vječna svjetla njima. Od života miru. Amen. Amen.
naravno usput kupite djecu. I na izlazu će također naši nogometaši dijeliti male poklone kao zahvalu što ste došli i primijetite unutra je nešto jako sitno, pa nemojte to. Evo, hvala vam i vi.